raskosti. U posljednje 2 godine naglo je iskočio u svjetski vrh, skrenuo je na sebe pozornost najvećih momčadi i ostvario je neke od povijesnih rezultata hrvatskog biciklizma. Oporavljen od ozljede već je odradio dio priprema u Španjolskoj, a ovih dana nastavlja s podizanjem tjelesne pripremljenosti za sezonu u kojoj ima samo jedan veliki cilj. Rame je, kaže, u vrlo dobrom stanju. Pa mislim da će biti puno lošije, ali mogu reći da sam za sada super zadovoljan, tako da sve teče najbolje i ne znam, vidjet ćemo sad na trkama, ali mislim po rezultatima testova i općenito po mom osjećaju, mislim da bi mogla biti bolja sezona, puno. Već se dugo pripremam, sad sam došao iz Španjolske, sad opet idem u Francusku, pa onda sad malo ću biti 2 puta u Francuskoj, par trka Pro Tour, onda idem na visinu u Španjolsku, na Sierra Nevada, trka u Švicarskoj i Giro. Giro mi je kao cilj sezone. Kišerlovski je imao 2 neugodne nesreće unatrag 2 godine. Uz malo više sreće mogao je ostvariti rezultate koji bi ga ranije dignuli u biciklističku elitu. Jesu li težak pad pa potom i lom ključne kosti ostavili traga? Prvi mi je pustio jako puno psihičkih straha, sam imao onaj prvi ispod kamiona što sam bio završio, taj mi je pustio puno psihičkih i imao sam strah nizbrdo i po kiši pogotovo, a ovaj drugi mi nije pustio nikakve psihičke. Jedno što sad strahujem da ne padnem i da ne slomim to sve, da ne iščupam, jer sad ako iščupat ću cijelu ključnu doslovce van sa ovim vicima, onda bi puno duži oporavak bio, jedino je taj neki psihički ili taj neki strah, ali straha nema jer nisam pao, jer sam ja bio sa strane i mene doslovce čovjek koji je, ja mislim, najviše pada u cijeloj grupi je mene pobrao od iza, tako da nije da je bila neka moja greška, niti je, to je stvarno rijetkost i zato mi nikakve psihičke nije pustio, niti imam neke strahove. Evo. Kišerlovski tako i psihički spreman ulazi u novu sezonu u kojoj se nada velikim stvarima. Napadač je predlanjski izvrstan rezultat na Giru. U 10. sam bio na Giru, tako da to je veliki uspjeh, a ove godine, ne znam, ipak je cijela ekipa predodređena meni, tako da moje očekivanja bi bilo za u 5, a ako budem na postolju to će biti, kako se zove, veliki uspjeh. Prvi puta si u ulozi da drugi rade za tebe. Pa da, evo, prvi put sam u toj ulozi i mogu reći da prvi put znam na čemu sam, zato što znam da sam Giro kapitan, tako da prvi put se mogu posvetiti jednoj utrci i biti koncentriran na jednu utrku i sve uložiti na jednu utrku. Želim biti, da kako želim i prije biti dobar, ali ne kao što želim biti na Giru, tako da će biti sve koncentrirano i sve predodređeno Giru. Znači Vuelta i Tour de France u drugom planu? Pa u drugom planu, uopće mi drugo ništa nije u glavi mi je samo Giro i to je to, ostalo ništa ne razmišljam. Kako da što bolje dođem na Giro i što jače na Giro. Kako si rješavao problem sa prelomom ključne kosti? Pa evo, mislim, još imam bolova u svom ramenu. Jedno mi je sada problem što nisam uspio izvaditi prije Gira ove vike i pločicu iz ramena, što je malo riskantno ako padnem, ali boli me kad neku rupu pogodim, kad neki nagli pokret napravim, ali dobro, za sad mislim da je sve čvršće i čvršće i sve bolje i bolje. Do tada će biti dovoljno vremena za pripremu kroz etapne utrke. Više jednotjedno ću voziti, jednodnevno neću, ja mislim čak niti jednu voziti, ali vozit ću sve ove World Tour utrke, Pariz-Nicu, Katalunju, Romandiju i to će doći za nekih 25-30 startova prije Gira, tako da to je, kako se zove, lijep program i mislim da je sve super. Vidimo te u dresu nove momčadi, za sve je možda bilo, osim evo za tebe, iznenađenje što si promijenio momčad, Astana ipak jedna velika momčad, ali Radio Shack izgleda neki novi izazov. Pa mislim da je Radio Shack puno veća momčad od Astane i mislim da su puno jači vozači i mislim da su puno profesionalni i mislim da to što su lani malo imali peh, da to nema nikakve veze, jer ipak oni imaju, kad uzmete listu, vidite koja su imena u Radio Shacku, mislim da je puno veća momčad i puno bolja organizacija i mislim da je to za moju budućnost. Već se sad pokazalo kad su mi dali među svim tim vozačima priliku na Giru da budem kapetan, puno zbiljnija momčad, puno, ne znam, stabilnija momčad i mislim da bi ovdje mogao ostati, ako sve bude ok s ekipom, da bi mogao ovdje ostati malo duže. Velike ambicije najboljeg hrvatskog biciklista sasvim su osnovane i zato pratite ovogodišnji Giro. Vjerojatno će biti mnogo dobrih vijesti za hrvatski biciklizam. A mi nastavljamo dalje sa Olimpom, ponovno gosti u studiju, ponovno